kako je došlo do formiranja šahiranog grba Kraljevine Hrvatske. Naime, najvažnija osoba za oblikovanje tog grba je, po mom mišljenju, zapravo bio budući car Maksimilijan Habsburški, koji je zajedno sa svom dinastijom nastojao steći uporište na području Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva. Naime, Habsburgovci su dugi niz desetljeća zapravo nastojali posredno putem ženidbenih ugovora doseći i taj jadranski prostor. Naravno, u kontekstu ovih osmanlijskih osvajanja to im je bilo bitno da zaštite vlastite nasljedne pokrajine, dakle Austriju, Korušku, Kransku i tako dalje. Bitan događaj u ovom kontekstu je bila Krpavska bitka 1493. godine, kada je, kao što znamo, poginuo cijeli hrvatskog kraljevstva, kako se kaže, i Hrvatsko kraljevstvo, odnosno Kraljevina Hrvatska, tada bila teško uzdrmana, pokušavala naći nekog saveznika i već godinu poslije sa sabora u Bihaću, dakle 1494. godine, plemstvo šalje pismo papi i Maksimilijanu tražeći pomoć, istovremeno sebe predstavlja kao kulu i zapravo predziđe kršćanstva koje se već dugi niz godina bori protiv Osmanija. Dakle, tu plemstvo samo sebe predstavlja predziđe kršćanstva, antemorale Christianitatis, i upravo iz te simboličke slike Hrvatske kao predziđa kršćanstva zapravo izvodimo taj nastanak hrvatskog šahiranog grba. Naime, u tom kontekstu se simbol tvrđave zapravo prenosi na štit i prikaz tvrđave se pojednostavljuje, stilizira. Od doslovnog prikaza zida dobivamo ovu mrežu kvadrata, potom slijedi postupak šahiranja gdje se u tu mrežu kvadrata zapravo uštavaju boje, to je crvena boja i jedan metal, to je srebro, naravno rekli bijela boja, iako heraldičkim rječnikom je zapravo riječ o metalu ili srebru. Zašto baš crvena i bijela i srebrena? Možda zbog toga što su Habsburgovci kao austrijski nadvojvode zapravo već vladali zemljama u kojima je zapravo ta crvena i srebrena boja heraldički bila izražena, prije svega riječ je o Austriji, dakle danas zastava Austrije sadrži upravo tu simboliku, a naravno i Koruška, u nešto manjoj mjeri Kranjska i tako dalje. Na kraju ovog niza možete vidjeti jedan grb koji je simptomatičan upravo za taj period, dakle datira iz oko 1498. godine, a predstavlja jedan od prvih grbovničkih prikaza hrvatskog grba. Predstavlja, dakle, jednu zapravo izmišljenu osobu, Suzanu Hercegovinu Hrvatske, ali sadržajno taj grb zapravo odgovara tom vremenu, predstavlja tadašnji grb Kraljevine Hrvatske, koji je nastao, kako ćemo vidjeti, upravo u tom kontekstu habsburškog nastojanja da ovladaju hrvatskim zemljama. Na posljedku tu je i pečat kraljevstva iz 1527. godine, gdje je prvo polje istaknuto, iz čega bi se moglo zaključiti da je zapravo predstavljeno kao glatko, odnosno srebreno, to jest bijelo. A ovdje je nekoliko prikaza iz europskih grbovnika toga vremena, na kojem vidimo taj prikaz otvorenog zida u prvom primjeru, zatim taj otvoreni zid, doslovno taj otvoreni zida koji se pretvara u šahirano polje, na posljedku cijeli štit je prikazan u upravo formi tih šahiranih poja, a u donjem nizu vidimo dva primjera grba obitelji Šubić-Zrinski, također iz perioda 16. stoljeća, gdje je u prvom slučaju zid prikazan doslovno poput zida, a u drugom upravo poput ovih šahiranih polja. Dakle, iz toga možemo zaključiti da je zapravo šahirana polja u ovim slučajevima, kao i u slučaju grba Kraljevine Hrvatske, zapravo predstavljaju taj simbol zida, predziđa, bedema i sl. A na ovim primjerima iz europske heraldičke prakse opet vidimo slične primjere od Španjolske preko, recimo, grba grada Pistoje, zatim njemačkih Španhajma, zatim britanske obitelji Reinela. Osobito su značajni ovi grbovi, takozvani govoreći grbovi, u kojima
prezime govori o značenju samog grba, primjerice grb obitelji Kastel, Burg, zatim Kastel i God, jedan talijanski primjer, a kao što možete vidjeti, cijeli niz je takvih primjera, što zapravo dokazuje da taj postupak šahiranja i prikaza tvrđave posredstvom tih šahiranih polja nije usamljen slučaj, međutim u hrvatskom slučaju je on konkretno vezan uz taj povijesni kontekst osmanlijskih navala i potrebe za obranom zapravo Europe od osmanlijske najezde. Ovdje su neki od prvih primjera tog šahiranog grba, počevši od južnog Tirola, dakle dominikanski samostan u Bolzanu ili Bozenu, to je današnja sjeverna Italija, na prikazu Davidova tornja imamo jedan i drugo grbove Hrvatske i Ugarske, simetrično postavljene, a na idućem primjeru i 1495. godine imamo opet vrlo sličan grb s rasporedom polja početnog srebrenog, odnosno bijele boje, potom slijedi crvena, 4x4, dakle 16 polja kao i prethodni, s tim što je prethodni početno polje crvene boje, međutim, budući da je taj grb postavljen simetrično s ugarskim, moguće je da je zapravo riječ opet inverzivno predstavljenom bijelom, odnosno crvenom polju. Uz ovaj drugi primjer iz 1495. godine imamo samostalne prikaze, dakle, osim šahiranog grba Hrvatske u srcu ovih grba, to jest okružen austrijskim nasljednim zemljama, imamo samostalne prikaze grba Hrvatske, Dalmacije i Bosne, a to je ona stara ruka sa sabljom koju smo uočili u prethodnom dijelu tijekom srednjeg vijeka kao neslužbeni grb Hrvatske ili Dalmacije. Ovdje je također niz tih grbova. Početkom 16. stoljeća, kao što možete vidjeti, oni uglavnom počinju s početnim srebrenim, odnosno bijelim poljem. Zašto? Zato što zapravo taj period žive heraldike sugerira i daje prednost metalu u odnosu na boju, što znači da u štampiranih grbova početno polje je na pravilima žive heraldike metal, to je srebreno ili bijelo, odnosno zlatno ili žuto polje, nakon čega slijede pojedine boje. Ta pravila žive heraldike su se slijedala do kraja 15. stoljeća, međutim u kasnim periodima već nisu, tako da nailazimo na najrazličitije primjere, uključujući i grbove s početnim crvenim poljem. Zašto je to tako? Zato što Habsburgovci, odnosno Maksimilijan i kasnije Ferdinand nisu mogli zapravo dati Hrvatskoj, prvenstveno Maksimilijan nije mogao dati Hrvatskoj grbovnicom grb koji bi bio točno označen kao što je primjerice grb Kraljevine Slavonije. Budući da on bio pretenzijski vladar, on je tek nastojao vladati Hrvatskom. Da je doista bio vladar Hrvatske, to bi se vjerojatno dogodilo. Međutim, hrvatski grb sa šahiranim poljima zapravo ulazi u upotrebu heraldičkom praksom, a ne vladarskom grbu. Zanimljiv je ovaj primjer opsade Beča iz 1529. godine, dakle ovaj prikaz iz 1530. godine, gdje je uz šahiranu zastavu koja vjerojatno predstavlja hrvatske čete zastava sa crvenim gredama, koja opet vjerojatno predstavlja ugarske čete, slično onom prvom primjeru iz Bolzana, a naravno tu je prikaz Mohačke bitke, nakon koje Jagjelovići gube vlast u Ugarsko-Hrvatskom kraljevstvu i na posljedku ih nasljeđuju Habsburgovci i na posljedku to je naravno i ovaj pečat, poznati pečat Cetingradske povelje s početka 1527. godine. Dakle, još evo, da zaokružimo ovo dosadašnje izlaganje, kada govorimo o toj problematici početnog srebrnog, odnosno bijelog crvenog polja, važno učiti da na ovim prvim primjerima, bez obzira, dakle, je li početno polje srebrno bijelo, odnosno crveno, prvo polje redovito nije istovjetno zadnjem polju. Zašto? Zato što je broj polja zapravo paran, za razliku od recimo današnjeg primjera grba Republike Hrvatske gdje je broj polja neparan. Prema tome, kada je broj polja neparan, tada početno polje odgovara završnom polju, a ako je početno polje srebreno, odnosno bijelo, onda je završno polje srebreno, odnosno bijelo. Ako je početno polje
Naravno da u tom kontekstu boja dolazi, i u pitanju boje dolazi do većeg vizualnog izražaja. U ovim prvim primjerima zapravo je broj polja bio paran, pa je prema tome početno polje nije odgovaralo završnom polju i samo pitanje polja